Don Bosco, veliki svetac i utemeljitelj salezijanske družbe, imao je više mističnih viđenja raja i pakla, koja je zapisao i prenio svojim učenicima kao snažna upozorenja i nadahnuća za duhovni život. Njegova viđenja bila su bogata simbolikom i snažnim moralnim porukama. Don Boscovo viđenje raja i pakla jedne noći, sveti Ivan Bosco imao je san koji ga je duboko potresao. Našao se u pratnji anđelskog vodiča, koji ga je poveo na putovanje kroz vječne stvarnosti, kroz radost raja i strahotu pakla. Viđenje pakla. Najprije je ugledao široki i privlačni put kojim su mnogi mladići radosno išli, nesvjesni kamo ih vodi. Put je bio prekriven cvijećem i izgledao je lak i ugodan. No, što su dalje išli, zemlja pod njihovim nogama postajala je užarena, a zrak je bio ispunjen gustim dimom i užasnim kricima. Don Bosco je tada ugledao strašnu provaliju s plamenim vratima, nad kojima je pisalo mjesto gdje nema nade. Unutra su bile duše koje su neprestano patile. Među njima je prepoznao neke svoje učenike, koji su, unatoč njegovim upozorenjima, nastavili živjeti u grijehu. Njihove boli bile su neizrecive, a lica iskrivljena u očaju. Neki su gorjeli u plamenovima, dok su drugi trpjeli tamu i hladnoću. Tada mu se vodič obratio. Ovo je sudbina onih koji odbijaju Božju milost i umru u smrtnom grijehu. Ali Bog ti daje priliku da ih upozoriš. Don Bosco je osjetio dubok užas i obećao da će učiniti sve da spasi mlade duše od ovog strašnog mjesta. Viđenje raja. Nakon toga, njegov vodič ga je poveo prema svjetlu. Odjednom se našao u prelijepom vrtu, prepunom mirisa i melodija koje nikada prije nije čuo. Plave rijeke sjale su poput kristala, a cvijeće je blistalo u nevjerojatnim bojama. U daljini je vidio veličanstveni grad, izgrađen od zlata i dragog kamenja. Tu su ga dočekali anđeli i sveci s osmijehom na licima. Ugledao je mnoge od onih koji su za života živjeli kreposno. Svi su zračili neopisivom srećom, jer su uživali u Božjoj prisutnosti. Njegov vodič mu je rekao: ovo je dom onih koji su ljubili Boga i živjeli sveto. Ovdje nema suza, nema boli, samo vječna radost. Don Bosco je osjetio toliku sreću da je poželio ostati ondje, no vodič mu je rekao da se mora vratiti i nastaviti svoje poslanje. Poruka viđenja. Kada se probudio, Don Bosco je znao da mu je Bog dao ovu viziju kako bi mlade upozorio na opasnosti grijeha i potaknuo ih na svet život. Od tada je još gorljivije radio s mladeži, učeći ih vjeri i pozivajući ih na ispovjed, molitvu i krepostan život. Njegova viđenja nisu bila puka fantazija, nego duboka mistična iskustva koja su mnoge ljude potaknula na obraćenje. Do danas nas podsjećaju na vječnu stvarnost raja i paklate na važnost našeg izbora u životu. Naša je budućnost ili vječna sreća ili vječna patnja. Birajmo mudro. Svati Ivan Bosco. Što se dogodilo kada se Don Bosco probudio? Nakon ovog snažnog viđenja raja i pakla, Don Bosco se naglo probudio, sav uzdrhtao i u suzama. Srce mu je ubrzano kucalo, a osjećaj strahopoštovanja i odgovornosti preplavio ga je. Neko je vrijeme ostao sjediti na svom krevetu, razmišljajući o prizorima koje je vidio. Osjetio je dubok teret na duši. Znao je da ovo nije bio običan san, već Božje upozorenje i milosni dar. Osjećao je poziv da podijeli ovu viziju s mladićima koje je odgajao. U zoru, čim su njegovi učenici ustali, okupio ih je i ozbiljno im rekao: djeco moja, sinoć mi je Gospodin pokazao ono što vas čeka ako živite u grijehu, ali i slavu koja pripada onima koji žive sveto. Ne želim da itko od vas završi u paklu. Želim vas sve vidjeti u raju. Njegove su riječi duboko potresle mlade, a mnogi su te iste večeri pohitali na ispovjed, odlučivši promijeniti život. Od toga dana Don Bosco je još revnije podučavao svoje učenike važnosti čiste savjesti, molitve i sakramenata. Njegova su viđenja postala poznata i mnoga su srca promijenila, dovodeći bezbrojne duše bliže Bogu. Njegov životni moto uvijek je bio: daj mi duše, uzmi ostalo. Sveti Ivan Bosco.